Zadnji prilog ove sezoni posvećujemo božićnom makeoveru. Za primjer ćemo koristiti naš kutak dnevnog boravka gdje ćemo bez klasičnog kićenja bora pokušati dočarati čarobnu božićnu bajku. Predlažemo vam dvije varijante dekoriranja i nadamo se da ćete i vi pronaći inspiraciju za svoj dom. Prvo ćemo izabrati potrebne detalje, od snježnih pahuljica do božićnih lampica. Kako se radi o dnevnom boravku, nezaobilazni su ukrasni jastučići sa snježnim i božićnim motivima. Odabrala sam jednu bijelu varijantu kojom ćemo pokušati osim božićne atmosfere dočarati ugođaj kućice zametene snijegom, te crvenu kombinaciju za one koje žele veseo i razigran božićni ugođaj. Naša osnova je sivi neutralni boravak koji ćemo uživiti jastučićima, dekicama, pokojom lampicom te božićnim dekoracijama koje smo prošle godine spremili u kutije. Postojećim jastucima dodajte par tematskih u kombinaciji sa snježno-bijelom dekicom i što većim brojem lampica raznih oblika i veličina. Lampice možete postavljati oko namještaja, uz prozore, u prozirne zdjele. U božićnom razdoblju njih nikada dovoljno. Prva varijanta je gotova. Snježne kuglice možete izraditi sami. Drvena kućica također je nešto što možete svi zajednički izraditi, a božićne lampice na samom kraju su ono što daje prostoru osjećaj topline i iskru božićne radosti. Nakon ove elegantne varijante prelazimo na tradicionalnije božićno uređenje. Crvena boja u ovo blagdansko vrijeme najčešći je odabir u većini domova, pa predlažemo jednu takvu varijantu. Baza ove kombinacije nam je crvena boja uz koju smo koristili elemente drveta, karirani uzorak i sitne detalje kojima smo zaokružili priču. Sive jastučiće koristili smo u obje varijante dekoriranja prostora, a crveni elementi pretvaraju dnevni boravak u potpuno drukčiju priču. Ljubitelji toplijeg stila uređenja zasigurno će se odlučiti za ovaj tradicionalni način uređenja svoga doma, a što god izabrali, sigurni smo da ćete uživati u blagdanskom raspoloženju. Što ste nas pratili u 6. sezoni InDesigna. Želim vam sve najbolje za nadolazeće blagdane.